Dakle, pretpostavljam da svi koji su pratili saborsku raspravu su primijetili kako oporbi iznimno smeta kad se suoči s istinom. Istina je jako jednostavna. Oni su prošli put, bez obzira, znači govorim o prije dva tjedna glasovanju, bez obzira što su znali da se donosi jedan kvalitetan zakonski prijedlog, zakon o roditeljima, odgojiteljima, oni su prošli put sa jednom najnižom manipulacijom, jednom morbidnom manipulacijom, htjeli dobiti jeftine političke bodove. I kad se suoči s tim da su manipulirali jednom najosjetljivijom skupinom u društvu, onda se služe retorikom koja naravno nema mjesto u Hrvatskom saboru. Danas pokušavaju napraviti istu stvar. S tim ja ovdje moram posjetiti, ovaj zakon koji danas ćemo donijeti, to je novi zakon, ali kroz stari zakon o socijalnoj skrbi, upravo oni koji su danas najglasniji imali su priliku promijeniti upravo ove stvari nekoliko puta. Ako se ne varam, čak 4 puta je u vrijeme SDP-ove vlasti bio zakon o socijalnoj skrbi mijenjan i nije se promijenilo ništa od onoga što se danas ovim zakonom mijenja. Ali međutim, nije ni to dobro. Dakle, radi se o populizmu, radi se o kritici dobrih zakona, a onda kada ih se suoči sa istinom da manipuliraju, da izvode morbidne performanse, da se igraju sa najosjetljivijom ciljanom skupinom, dakle najosjetljivom skupinom u hrvatskom društvu, onda se, dakle, ustanu na zadnje noge. Uglavnom, nažalost, vjerujem da će se njihova igra kao i danas nastaviti, da će pokušati hrvatskoj javnosti ovaj dobar zakon prikazati kao zakon koji ne valja, umjesto da budu pravi, pa da kažu ako je nešto dobro, dobro je. Dobro je i za vladajuće, dobro je i za oporbu, a dobro je i za one na koje se ovaj zakon odnosi. Evo, toliko s moje strane, ako imate pitanje, tu sam. Dobro, to je na ovaj prigovor, na ovaj zakon bilo prigovora da roditelji koji su ujedno i asistenti, ako ste nevarali, ako nisam nešto pobrkala, ne bi imali to pravo. Ja sam slušao ministra Piletića 2 puta detaljno dok je izlagao ovom zakonu i sada, zapravo 3 puta, sada 3. put je bilo u Hrvatskom saboru, reći okvirne brojke koje su znatno veće nego što su bile prije. Dakle, imali smo 180 asistenata u toj kategoriji, sad ćemo ih imati 600, u drugoj kategoriji smo ih imali 2000, imat ćemo i 5000. Naknade se povećavaju. Može li bolje? Uvijek može bolje, ali u odnosu na onaj stari zakon, na postojeći zakon, ovaj zakon je definitivno dobar. Ja do sada nisam čuo niti jedan suvisao prijedlog iz oporbe kojim se ovaj zakon mogao možda malo modificirati i popraviti, nego se uvijek govori o nekakvoj, evo citirat ću kolegicu Selak Raspudić koja je govorila o ljagi koju moramo isprati. Dakle, jedinu ljagu koju mora i može isprati je oporba koja je manipulirala i još uvijek manipulira sa najosjetljivijim skupinama u hrvatskom društvu, a oporba zna da se donose i da su u pripremi kvalitetni zakonski prijedlozi.